Dan planete Zemlje obilježava se sutra u svijetu, a naravno i kod nas u Crnoj Gori. Kako će nevladina organizacija Green Home obilježiti ovaj datum, čućemo od Irme Muhović. Irma, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Evo, kako ćete vi obilježiti Dan planete sutra? Sutra ćemo u organizaciji SAEM Crna Gora društveno odgovornom kompanijom organizovati akciju čišćenja korita rijeke Ribnice i obalne vegetacije. Akciji će se pridružiti i Ministarstvo održivog razvoja i turizma, Čistoća, Zelenilo, Parkovi Dinarida i Zero Waste Montenegro. Pokušat ćemo eto da nekim našim aktivizmom i dobrim primjerom pružimo neku poruku i drugim ljudima i pozivamo ih naravno da nam se priključe. Sutra akcija počinje u 9:30. Imaćete posla sigurno. Da. Na osnovu svjedočenja kakvo je stanje u Ribnici. Da. Da. Tu imamo i veliki problem nepravilnog odlaganja otpada. Ribnica je mjesto gdje možemo vrlo često vidjeti građane koji odlažu otpad u koritu rijeke, što nam govori i o niskoj svijesti građana, a i o nemogućnosti sistema da se izbori sa problemom upravljanja otpada. A zašto sistem ne može izboriti? Tu imamo više stvari koje su vrlo... Problem upravljanja otpada je onako vrlo kompleksna tema i imamo nešto i do svijesti našeg naroda i do sistema svakako. Dobro, ukratko, sa kakvim izazovima se suočava naša planeta danas? Ekološki problemi predstavljaju globalni izazov, tako da na cjelokupno gledano na čitavoj planeti imamo globalno problem sječe šuma, zagađenje rijeka, različitih zagađenja atmosfere, problem kiselih kiša i klimatskih promjena. To su samo neki od problema sa kojima se suočava naša planeta danas. Sve su to problemi za koje se mora naći rješenje u nekom doglednom periodu kako bi se održao balans na planeti. I mori također. To ovako se baš možda i ne vidi, ne primjećuje, ali često kada pronađu recimo uginulog kita, u njemu nađu tone količine plastike. Da, plastika je recimo odmah nakon klimatskih promjena predstavlja veliki izazov sa kojima se čitava planeta mora suočiti i pokušati da nađe problem, jer je proizvodnja plastike mnogo, mnogo velika. Kakvo je stanje kod nas, eto i baš kada je plastika u pitanju? Mi imamo veliki problem što se tiče upravljanja otpadom. Tako da tu se pokušavaju iznaći neka rješenja, ali eto vidjet ćemo u narednom periodu koliko je to u stvari realno i koliko će ta rješenja biti dobra i primjenjiva u praksi. Osim otpada imamo problem i sječe šuma, smanjenje zelenih površina, zagađenje rijeka koje potiče iz različitih izvora. Sve su to stvari sa kojima se svakodnevno na terenu možemo susresti. A koji su dobri primjeri očuvanja životne sredine kod nas? Ja bih istakla građanski aktivizam. Mislim da je građanski aktivizam u proteklom periodu donio neke rezultate i da su građani svjesni koliko je u stvari važna zaštita životne sredine i da upravo zaštita životne sredine da je ne možemo kvantifikovati materijalno, već da ona pruža neke druge benefite. Kada je pitanje to očuvanje određenih, kad se desi tako nešto kao sječa čempresa ili u nacionalnom parku Durumitoros sječa stabala, onda građani nekako pokažu tu svijest, ali svjedoci smo da dosta zagađuju rijeke, bacanje smeća. Pa eto, u tome smislu kolika je svijest naših građana? Tu je svijest jako niska još uvijek. U tom pravcu se mora raditi. Moramo raditi kako u rješavanju tih problema, tako i u prevenciji svih tih problema, upravo kroz edukaciju i pružanje dobrih primjera iz prakse građanima. A nekad i građani nemaju mjesto, odnosno mogućnost da odlože taj otpad u nekim sredinama. Ne znam na šta konkretno mislite, ako je to ono ide neko... U nekim, recimo, seoskim područjima nema kontejnera i tako. Da, to je problem upravljanja otpadom, problem sistema. Dobro, šta vi planirate u narednom periodu kada je pitanje vaša organizacija? Mi ćemo već 5. i 6. maja imati ekološki edukativni kamp na Adi Bojani u kojem ćemo proslaviti Dan Drimskog sliva, tako da svi gledaoci se mogu upoznati sa tim konceptom malo više na našem sajtu ili Facebook stranici ili čak osvojiti besplatan ulazni park. Kome je namijenjen? Namijenjen je mladima. Dobro, to je to zanimljivo. A vama, Irma, hvala puno. I puno uspjeha sutra u akciji čišćenja.